domaćine. Hvala Bog da ima. Ima, jel? Vode ima, koliko sad drugo ništa nema. Ništa drugo nema? Ništa. A ima li kakve pameti? Nema. Nema. To je najmanje. To je najmanje pameti. To se pokao za pičkima. Nije ikiš. Ne vrijedi, ne mogu. Nisam. Ograđena lijepo, samo da zaleđim. Kud, vidiš na grebovi? Zvio sam, tu nema ništa.